Ti veseli dani, kad vrela krv kipi poput mladog vina, a pjesma odjekuje po slavonskoj ravni uz pratnju tambura i cik violina. Opet je bača šešir nakrivio, a mlada snaša podvrnula skute. Gromki bečarac šorom oživio, štrikana špenzleta zamijenila kapute. Vilovito kolo po šoru se vije, u ritmu svirke lebde mlada tijela. Čiča šljivovicu iz čuture pije, veseli su dani šokačkoga sjela. Sretan onaj narod koji za sebe mari i svoje drage tradicije gaji. Kako jednom reče moj učitelj stari, bolje da mre selo nego običaj. Šokačko sjelo, blistavi albumi požutjelih fotografija, blještava galerija rukotvorstva i živa revija pučkih svečanosti već 49 godina pokretni dokument Šokadije. Od pamti vijeka za nove naraštaje. Stoga želimo dobroveče svim sviračima, plesačima i pjevačima večerašnjeg programa. Želimo vam dobrodošlicu na prvu večer folklora ovogodišnjeg Šokačkog sjela. I u ovom dijelu programa sjela uživat ćemo u šokačkim pjesmama, kolima, svirci i ruhu, ali i u folklornom stvaralaštvu iz drugih dijelova Lijepe naše. Prvo kulturno-umjetničko društvo koje će nam se večeras predstaviti na Šokačkom sjelu sudjeluje od svog osnivanja 1967. godine. To je KUD Josip Kozarac iz Štitara. Neprekidno djeluju 60 godina u više sekcija i do sada su sudjelovali na svim većim manifestacijama u zemlji. Godine 2004. bili su domaćini 7. susreta naroda i kultura, a organizatori su i manifestacije koja govori o životu na granici u vrijeme Austro-Ugarske, pod nazivom Odavno smo graničari stari. Večeras će nam se predstaviti spletom slavonskih pjesama i kola, svatovcem i bečarcem, uz prikaz običaja, ispraćaja kuma i svatova. Ajde kume, da te ispratimo, da se s tobom više ne patimo. Thank you.
stari svata i ostali svatovi, naš krasni kum zove kući treći puta. Što to znači? Kako se kod nas kum ispraća? Nosi se, ne smije ni oda. Ajde kume, polako. Kome? Kjeri kume? Pa te ispratimo. Ajde. Kjeri kume na bile na suke. Kjeri kume na bile na suke. Da te znaše izvesno suke. Da te znaše izvesno suke. Divana dok ne dođe grupa Iz kristala. Današnji domaćin večeri je kulturno-umjetnička udruga Kristal Sladorana i Županje. Upravo su njihovi predstavnici prije 49 godina utemeljili ovu našu dragu manifestaciju. U dvorani Kristal 24. veljače 1968. godine održano je prvo šokačko sjelo. Time su Županjci zadužili sve današnje, ali i buduće generacije da trebaju čuvati i njegovati kulturnu baštinu. Kulturno-umjetnička udruga Kristal Sladorana jedna je od rijetkih folklornih udruga koja posjeduje zbirku originalnih narodnih nošnji koju s poštovanjem i ljubavlju čuva. Nositelji su mnogobrojnih nagrada i priznanja, od kojih ističu plaketu Hrvatskog sabora kulture, Zlatni grb grada Županje, ali i mnoge druge. A da su to i zaslužili, pokazat će vam večeras svojim koreografijama, od kojih je prva koreografija Međimurja, pod nazivom Pet je kumi, vjedni ljeti. Koreografiju je postavio voditelj grupe Ivan Zlatunić, vokalni voditelj je Ana Zlatunić, a tamburaše je pripremio Marko Mandić. Dojdi diko priko šora, ja ću priko bašće, pa ćemo se poljubiti, milo moje ranče. Bye.
Niko, dok poklade traju, poljubi me da moji ne znaju. Hrvatsko seljačko kulturno prosvjetno društvo Seljačka sloga Nuštar osnovano je 1934. godine u sklopu DVD-a Nuštar, a 1936. odvajaju se i počinju samostalni rad kao Seljačka sloga. Društvo broji 80 članova i djeluje u 5 sekcija: folklorna, dramska, tamburaška, dječja te ženska pjevačka skupina Grofice. Nastupali su na brojnim manifestacijama diljem Hrvatske i inozemstva, a večeras će nam se predstaviti spletom kola iz svoga mjesta. Sirotica, Ajd na livo, Ajde maje, Kalendari, Tandora, Šokačko kolo i Lagani bečarac. Oj poklade, jedne u godini, Lolo moja, jedina u rodbini. Thank you.
Zvonara, ko bi mene budio bečara. Kulturno-umjetničko društvo Seljačka sloga Gradište osnovano je 2. veljače 1923. godine, što znači da danas slavi 93. rođendan i ubraja se među najstarije ogranke Seljačke sloge u Republici Hrvatskoj. Njeguje stare običaje, pjesma, kola i plesove sela Gradišta. Kud trenutno broji 40 aktivnih članova podijeljenih u plesnu, pjevačku i tamburašku sekciju te mlađu žensku pjevačku skupinu Bečanke. Večeras će nam se predstaviti običajem završetka žetve. Scenski prikaz pripremili su Ivan Kolik i Vinko Babić. Žito želi, ja i moja želja, žito želi, pa se zavoljeli. Bye.
Mikanovci, selo pokraj pruge, uvijek pisma, nikad nema tuge. Kulturno-umjetničko društvo Šokadija iz starih Mikanovaca osnovano je 1967. godine. Osnovni motiv i cilj društva je njegovanje i promocija kulturne baštine, čuvanje narodnih nošnji i običaja, te izravna edukacija djece i mladih o vrijednostima tradicijske kulture Slavonije i hrvatskog naroda. U svojoj bogatoj tradiciji i mnoštvu aktivnosti rado ističu priredbu Mladost i ljepota Slavonije, nastupe na raznim smotrama te mnogobrojne radio i TV emisije. Na ovogodišnjem Šokačkom sjelu predstavit će se spletom kola iz starih Mikanovaca i Vinkovačkog kraja, koji uključuje kola Ajmo cure, Kalendari, Dere, Ajna livo, Povraćanac i Kolo, te pjesmu Di bi bio stari Čikadika. Pjevaj diko, nek sva sela znaju, u Mikanovci lijepo ko u raju. Yeah.
a oj narodu selo pokraj Drave, momci crni, a djevojke plave. Nard je prigradsko naselje grada Valpova, a smješten je na samoj obali Drave. U njemu djeluje kulturno-umjetničko društvo Kolo, koje je osnovano 1983. godine. Broji 60-ak članova u dvije plesne sekcije, tamburaškoj te vokalnoj sekciji. Kud okuplja velik broj mladih ljudi i nosilac je kulturnog i društvenog života u Nardu. Večeras će nam se predstaviti A grupa plesača, a njihov voditelj i koreograf je Damir Perak. Ovim šorom i ovim sokakom cvatu ruže za našim korakom. Thank you.
i ja jesam posavačko dete, posavčica od glave do pete. Posavina ima značajke panonske, ali i alpske plesne zone. Karakterističan je ples u kolu, u parovima ili četvorkama, a pomicanje unutar kola stilski je obilježeno kao sitno drmanje, odakle i dolazi naziv drmeš. Velik broj plesova izvodi se uz pjesmu ili na izmjence pratnju glazbe i pjesmu. Nekad su glazbena pratnja bili svirači dude i dvojnice, nešto kasnije gudači, a danas su to tamburaši. U Posavini je ostao očuvan velik broj ratarskih magijskih plesova. Najčešće su bili izvođeni plesovi za lan, repu ili pak konoplju. Jedan od njih je i dučec, u kojem plesači skaču visoko u zrak. Prema vjerovanju, koliko će visoko skočiti, toliko će narasti lan. Osim ovih plesova još se plešu i parovni ples staro sito i djevojački ples tančec. Večerašnji domaćini iz Kristala za kraj večerašnjeg programa izabrali su upravo spomenute plesove, pa pogledajmo njihovu izvedbu. Zahvaljujemo se, dragi gosti, što ste i večeras bili s nama i pozivamo vas da sudjelujete i na ostalim događanjima. Budite i vi veseli sudionici, te tako svi zajedno obilježimo ovogodišnje 49. Šokačko sjelo. Baby.